Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za nedjelju, 28. novembar 2021. Astrolog Nevenka Blažik. Današnji sunčev dan nam počinje sa mjesecom u djevici koji će prvo imati kvadrat alilit iz blizanaca, zatim trigon sa venerom iz jarca, zatim seksil sa Marsom i Škorpije pa opoziciju sa Neptunom iz riba, i pretkraj dana trigon sa plutonom iz jarca i poslije toga prelazi u prazan hod. I danas kao i prethodni dana na snazi je seksil između venere iz jarca i Marsa i škorpije koji polako sklapaju aspekt sa Neptunom iz riba. I pored oscilirajućih energije zbog napetih aspekata koji mjesec za nas ima sa Lilit i Neptunom, na našu sreću će pozitivne energije Venere, Marsa i Plutona. Može da se desi da će u nekom trenutku u toku dana da bude par manji spoticanja, ali generalno danas je dobar dan da se iskoriste sve energije u nama i oko nas, da se odrade do kraja neki planovi i projekti. Odličan dan da se rješavaju neka pitanja vezana za financije, pokretnu ili nepokretnu imovinu, kao i sred doma odnosno renoviranje ili pak razgovor sa ukućanima oko potencijalnog preseljenja ili kupoprodaje neke nekretnine. Također idealan dan za rješavanje svih nedoumica i začkoljica koje sputavaju vaš odnos sa vašim partnerom da procvjeta, ali i odličan dan da se radi na sebi ličnim prioritetima i potrebama kao i kriterijima kako bi se lakše pronašla srodna duša za one koji su u potrazi za njom. Dobar dan za druženje i rad razminu informacija i pozitivne energije. Možete danas da, da čujete nekakve zanimljive vijesti od rođaka ili prijatelja koji žive daleko od vas u inostranstvu, koji će prvo da vas uznemire, a posle čak i da vas obraduju. Mnogo toga dana što se bude započelo će za koji dan već da se pokaže kao nešto vrlo pozitivno u vašem životu. Početak novog posla donosi veći prihod u kući. Početak druženja pa i emotivnog odnosa može da se pokaže kao mudra odluka. Početak novog režima ishrane će pokazati kao čvrsta i dobra osnova za jak imunitet i dobro zdravlje. Danas je 25. lunarni dan pod nazivom Mudra Kornjača, dan pasivnosti, mudrosti i proročanstva s koncentracijom na svoj unutarnji mir. Ovog dana je važno razmisliti o svom životu, postići pravilan smjer svog razvoja i ukoliko uspijete da se isključite od emocija i osjećaja, tada možete dobiti odgovore na većinu svojih nerazriješenih problema. Zato je taj dan dobro provesti u usamljenom razmišljanju, po mogućnosti u prirodi ili pored vode. Danas se ne preporučuje nikud žuriti, već odmarati u usamljenosti i razmišljati o raznim životnim pitanjima, ljubavi, partnerstvima itd. Razmišljati radi toga da bi se ti međusobni odnosi podigli na kvalitetniji novi nivo. Rezultat je da se dobije nova snaga i dobro raspoloženje. Ovog dana se uključuju više psihičke sile, kao što su levitacija, telekineza, vidovitost. Oni se mogu uključiti besvjesno istog tog dana se ispoljavaju i spontano. Zato je taj dan dobro iskoristiti za rad sa psihičkim energijama, posebno ako ste se s tim bavili ranije treba vježbati odgovarajuće vježbe. U stvari, one se mogu nesvisno vježbati. Ukoliko se pojavi fenomen super sluh, prema tome budite veoma pažljivi, jer to može biti znak vaše zavisnosti od tamnih sila. Ukoliko danas želite nešto da radite, tada prethodno uslušnite svoju intuiciju. Na šta vam ona ukaže, to i radite. Danas je dobro raditi na gradnji objekata za stanovanje, stanova ili kuća i odmarati se. Ne treba počinjati novo, dovršavati ranije započeto treba. Ovog dana se treba očistiti od šljake, duhovne i fizičke. Zato je dobro ograničiti se u israni. Organi dana, bedra, kukovi. Minerali dana, spatovi, tigrovo, riđe oko, sokolovo, golublje ili plavo oko, mačije zeleno oko, poluružičasti zeleni kamen, Nedjelji sunce se povezuju sa krunskom čakrom, pa će tog dana kristal koji će najviše da nam pomogne biti paunova ruda. Danas se sanjaju ostvarljivi snovi koji ukazuju na put duhovnog progresa. Na primjer, ukoliko sanjate neprijatan stan, to svjedeći i o tome da vi ne izvješavate svoju namjenu. Vama je dato više nego što radite. Prispitajte svoj odnos prema životu. Tog lunadnog dana možete sanjati san koji vas upozorava, koji govori da su vas obuzele tamne sile, da bi neutralizirali njegovo dejstvo, kada se probudite tri puta izgovorite kud noć, tuda i san. Poslije toga otvorite i česmu sa hladnom vodom, nagnite se prema mlazu vode i šapatom ispričajte san. On će se sabrati zajedno s vodom, na kraju se pomolite Bogu. Tarot karta za nedjelju 28. novembar je zvijezda. Zvijezda je najpozitivnija i najsretnija karta. Simbolizuje nadu, obnovu, hrabrost, osjećaj ispunjenosti i blagostanja. Savjetuje vam da imate vjeru u dobru budućnost jer će vam život postajati sve jednostavniji i sretniji. Vrijeme je da napravite promjene koje želite jer vam slijedi razdoblje u kome će vam sve ići od ruke. Nemojte biti skromni u željama i ciljevima. Posao, ovo je dan za napredovanje i prihvatanje svih ponuđenih prilika ljubav odličan dan za druženje upoznat ćete nekoga na sasvim neočekivanom mjestu ako ste u vezi odnosa jačom ili ljepšom polovinom će vam biti sve bolji i bolji i iskreniji financije nemojte se bojati ulaganja i rizika danas je dobar dan za investicije situacija će biti mnogo bolja od vaših očekivanja duhovnost veoma ste danas mirni i spokojni Vrijeme je da taj duh podijelite sa ostalima. Pozitivno ćete uticati na sve iz vaše okoline. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.